Četiri godine Senija Mohamedović iz Sazina čeka svoju kćerku Miju da se vrati sa sirijskih ratišta u svoju kuću. Senija nije htjela stati pred naše kamere. Kratko nam je u pismenoj komunikaciji kazala. Moja kćerka je dobro, ja vam ništa ne mogu reći više od onoga što i vi već znate. Mi isto pratimo portale, čitamo. Nama još niko ništa nije javio, ni kada dolaze, niti da li je to istina. Devetero djece i tri BH državljanke koje se nalaze na teritoriji ISIL-a su identificirani. Iz Ministarstva vanjskih poslova naše zemlje nam je potvrđeno da će se formirati koordinaciono tijelo za povratak i to u narednih mjesec dana. Mi cijelo rješenje, odnosno donošenje odluke, radimo u suradnji sa Ministarstvom sigurnosti. Pa kad dobijemo njihovo mišljenje o konkretnom odluku ćemo predložiti na vijeće ministara. Samo koordinacijalno tijelo bi trebalo poduzeti sve moguće aktivnosti i operacije za izvlačenje navedenih osoba iz ratom ugroženih područja. Država ima obavezu i treba uspostaviti sistem za ovakve vrste slučajeva, kažu u Centru za sigurnosne studije BiH. Osim toga, potrebno je oformiti službe koje bi radile na deradikalizaciji tih osoba. Ističu da se radi o sigurnosnom problemu sa kojim se bore i druge zemlje. Obaveza je države da prihvati svoje državljane, to je nedvojbeno, tako da se moramo, ali kažem svakako te osobe koje su bile na tim ratištima, nisu baš toliko poželjne za povratak, vidimo i ostale zemlje da čak i neke radikalne mehanizme upotrebljavaju i da ljudima uskraćuju državljanstva. A naša država, za razliku od zemalja zapadne Europe, nema ni program za resocijalizaciju ovih osoba, kažu psiholozi. Poručuju kako će sve spasti na nevladin sektor, odnosno pojedinačne profesionalce. Ono što možemo očekivati, na prvi pogled, je vrlo zaopšteno medicinsko zdravstveno stanje, neuhranjenost, znači i zdravstveni problemi vezano prije svega za to. Te žene i djeca su bili izloženi izuzetno traumatskim, izuzetno jakim i čestim traumatskim događajima, tako da će biti vjerovatno i traumatizirano, problem znači sa mentalnim zdravljem. Prema podacima tužilaštva BiH, za odlazak na strana ratišta do sada nije bilo oslobađajućih presuda. Procesuirano je ukupno 46 osoba. U Siriju i Irak od 2012. do 2017. godine otišla su 172 muškarca sa oko 60 žena i isto toliko djece.